Otkrivamo vam pravu istinu o disku i kako su nastali neki od najpoznatijih plesnih koraka. Da se plesom katkad može reći više nego riječima, dobro znaju sudionici naše iduće priče. Ako se u plesni nastup ubaci još pokoja humoristična riječ, recept je to za dobru zabavu. Uz interaktivnu plesnu radionicu koju je vodio Tomislav Tržan, poznati kao TT, plesali su baš svi okupljeni. Kako izgleda prava istina o disko plesu, pogledajte u priči Sanje Kuzmanović. Ako ste se ikad pitali kako su nastali neki od najslavnijih plesnih pokreta, Tomislav Tržan i Zoran Jurić imaju priču za vas. Ovaj glazbeno-plesni dvojac u ritmu 80-ih odgovor je ponudio interaktivnom radionicom, otkrivši pravu istinu o disko plesu. Saznaće ljudi kako su u stvari nastali pokreti. Jer najgore je to kad su oni u zabludi da se to događalo u nekakvim plesnim dvoranama. Kako ste došli na ovu ideju? Pa na ideju smo došli tak što smo radili kao plesni animatori. Uz to što je demonstrirao svoje plesno umijeće, nekadašnji glavni plesač Ivane Banfić otkrio je još pokoju pomno skrivanu tajnu. Većina ljudi koji dođu u disko klub znaju samo refrene pjevati. I onda ono kao cugaju, skrivaju usta za vrijeme ovih ostalih dijelova teksta, a refrene pjevaju ono sa jezicima ispruženim van. U ono vrijeme kad smo mi kretali u dance i u cijelu tu priču, bilo je važno što više novih koraka i poanta je bila ne u tome da se sad, zarađuje nekakva lova, uopće nam to nije bilo ni na kraju pameti, nego da je dobar party, da se dobro isplešemo. A zlatnih 80-ih svi su se s nostalgijom prisjetili. Za vrijeme dance ere živjelo se prekrasno od plesa. Onda je došla era tamburica, pa ovih sad istočnih tamburica i tak. Uglavnom, plesači moraju raditi kao konobari, kopaju kanale, razvlače kablove i tako. Dok jedni tvrde da danas pjevači krpaju kraj s krajem, drugi smatraju da pratimo svjetske trendove, no ipak ne u zaradi. Uspoređivati hrvatsku estradu koja se bori da preživi i da plati račun od do prvog sa nekakvim svjetskim zvijezdama je smiješno. Možemo li pratiti svjetsku estradnu scenu? Možemo, mislim to je sad pokazao show na vašoj televiziji. Koji je bio vaš favorit u show? Mario Petreković. Kolo, gluho kolo. To je recimo jedan od boljih plesnih pokreta jer ne zahtjeva nikakvu muziku, nego čovjek imaginarno zamišlja, svako ima svoju pjesmu u glavi i na to pleše. I polka. A Mario je pak bio pun riječi hvale za svojeg prijatelja Renmena koji je s Tržanom svojevremeno plesao breakdance. Pričao mi da su produkcijski smanjeni neki troškovi pa su mu većinom snimali glavu, tako da se ovaj donji dio tijela nije vidio, ali frajer ubija. Kao pantomima to se čagalo u disku kad je frajer u stijenu išao, i tako se vukao. Pa je došao negdje do vrata, pa ih je otvorio, ušao i izašao, ili kad ti se sviđala neka mala u disku, onda si bacio laso na nju i pa si je kao privlačio. Imaju li Hrvati ritma? Hrvati imaju ritma, najviše imaju ritam iza dancer. Pa naravno da imaju. To ne ide iz dijelice. Znači ne ide iz dijelica prvo, nego ide nekako iz gornjeg dijela. Noge su malo ukopane i ovako se gleda jel me ko vidi, jesam zgodna i to. Te tajne ne otkrivamo.